Poštovani, dobrodošli. Počinju vijesti. U Osijeku je u organizaciji Večernjega lista održana konferencija pod nazivom Hrvatska kakvu trebamo, kako iskoristiti razvojni potencijal Slavonije, Baranje i Srijema. Nakon što je niz godina iz Slavonije izvještavano o pojačanom iseljavanju i padu gospodarstva, trendovi u demografiji i gospodarstvu su preokrenuti, što je zavrijedilo i specijaliziranu konferenciju. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić rekao je kako se nikad vrijedni razvojni projekti nesmetano realiziraju, a novi planiraju. Kao potencijali je izdvojio poljoprivredu, drvnu industriju. Poželio bi međutim i neke zakonske izmjene koje će ići na ruku Slavoncima, posebno onima koji se bave poljoprivredom, kako bi što duže ostali u proizvodnom ciklusu, te kako poticaj ne bi bili glavni motiv za tu djelatnost. Predstavnici Osječke gradske uprave pak najavili su za iduću sjednicu gradskog vijeća predstavljanje mjera koje će olakšati nove investicije u gradu i generirati nove pozitivne trendove. Kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima u središtu Laslova počelo je višednevno obilježavanje 30. obljetnice stradanja toga mjesta u općini Ernestinovo. Obrana Laslova trajala je 152 dana, a u 16:30, kad je prije 30 godina počeo proboj iz okupiranog Laslova, stavljeno je 48 lampiona duž staze koja vodi do spomenika u središtu sela, a u spomena isti taj broj ratnih žrtava. Uz obitelji poginulih branitelja o obilježavanju stradanja Laslova nazočili su ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, osječko-baranjski župan Ivan Anušić, predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata. U općini Petrijevci provode niz projekata, prvenstveno 3,7 milijuna kuna vrijedan projekt proširenja vrtića. U prvu fazu utrošeno je 700 tisuća kuna, od čega 500 tisuća s pomoću Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, a razlika se plaća iz općinskog proračuna. Do jeseni 2022. kapaciteti vrtića u Petrijevcima trebali bi se sa sadašnjih 40-ak proširiti na 65 mjesta, a bit će uvedena jaslička grupa. U Petrijevcima su u tijeku i radovi na izgradnji komunalne infrastrukture i odvodnje u okviru ukupno 271 milijun kuna vrijednog projekta aglomeracije koju općina Petrijevci provodi u suradnji s još 5 susjednih jedinica lokalne uprave. S obje strane granice žive ljudi sličnog mentaliteta. Krajolik je sličan, na obje regije muče i problemi iseljavanja. Složili su se to vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić i predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor u oči sastanka u Vinkovcima. Tema sastanka – suradnja na zajedničkim projektima. U fokus je stavljen spačvanski bazen koji se proteže na obe strane. Obavljeni su i razgovori o mogućim zajedničkim projektima poput sabirnog logističkog centra za drvne ostatke od kojih se proizvode peleti ili energetske obnove zgrade šumarije, te podizanje hladnjača za meso divljači. Europska unija je ovih dana donijela nacrt programskog dokumenta, a jedna od mjera nazvana je Zelenija Europa, na koju bi se mogli prijaviti navedeni projekti. Pogotkom hrvatskog reprezentativca Halila Jaganjca, samo 3 sekunde prije kraja susreta, rukometaši Nexa pobijedili su španjolski Logrono rezultatom 31-30 u četvrtom kolu skupine C EHF Europske lige. Dramatičan je to rasplet susreta u kojem su gosti vodili do odmora 15-14 kao i većinu drugog poluvremena. Tek u završnici susreta Našićani su prestigli za ostatak te slavili 3. pobjedu u 4 odigrana kola skupine C. Najučinkovitiji bio je Jaganjac s 9 te Vein s 8 pogodaka, ali cijela je momča trenera Branka Tomša odigrala na visokoj kvalitativnoj razini. U sljedećem 5. kolu Našićani će 30. studenog ugostiti slovensko Gorenje iz Velenja, koje im je do sad jedino nanijelo poraz u završnim skupinama ovog međunarodnog klubskog natjecanja. I još o vremenu. Za sutra prognostičari najavljuju u većini krajeva pretežno sunčano vrijeme, tek mjestimice uz umjereno na oblaku i slab vjetar, jutra hladna. Na istoku ujutro očekujemo oko -2, a danju tek skromnih 5 Celzijevih stupnjeva. Hvala što ste bili s nama u vijestima. Vidimo se u 18 u dnevniku. Doviđenja.